Same bloody t-shirt, same address. Prva ruta. Prve runde. Druga runda. Upozoravali smo već na borca iz Nizozemske, rekli o kome se radili, o kakvom tipu borca. Dame i gospodo, prekidom u drugoj rundi nakon samo 12 sekundi pobjedio je and the winner is Badr Hari! Među nazočnima je bio i Mišo Kovač, legenda hrvatske estrade koja prati ovakove događaje. Ja sam došao na meč zato što volim. Borilačke vještine su borba brža nego boks. Volio sam boks i parlova i tako. U ovom trenutku je najbolji borac u svijetu
svih borilačkih vještina, Mirko Filipović.